U ovom videu prikazat ćemo provjeru prostora za prolaz pokraj otvora. S ovom provjerom možete vidjeti nalaze li se neki elementi u području od prozora i vrata koje ste definirali u pravilima. Klikom na ikonu alčeka otvara se novi prozor, zatim idemo u karticu Rules i odabiremo provjeru Area of Passage to Openings. Prelazimo na ikonu za pravila te postavljamo područje kojem će se tražiti neželjeni objekti na 1200 mm. Za prvi set objekata možemo postaviti prozor, vrata ili oboje. Na ovaj način definiramo od kojih objekata želimo uzimati u obzir našu vrijednost od 1200 mm. Za drugi set objekata odabiramo elemente koje tražimo u tom području. Možemo odabrati samo stup ili neki drugi element ili na ikonu plusa dodati novi element. Za ovaj slučaj iz padajućeg izbornika odabrat ćemo i zid. Klikom na tipku OK vraćamo se u prethodni izbornik. Također imamo tri vrste provjere. Ukoliko odaberemo Disabled, software će uzeti u obzir sve postojeće elemente. Ako odaberemo Selected Objects, u našem slučaju software će uzeti u obzir samo mjesta gdje se u našem definiranom području nalaze stupovi i zidovi. A ako odaberemo All Except Selected, software gleda sve osim zidova i stupova. Odabiremo Selected Objects i klikom na tipku OK vraćamo se u prethodni izbornik. Kako bi naša provjera bila valjana, potrebno je odabrati elemente za provjeru. U našem slučaju Column i Wall. Nakon toga kliknemo na tipku Check kako bi pokrenuli provjeru. Software je izbacio listu grešaka na mjestima gdje se stup ili zid nalaze u području 1200 mm od vrata ili prozora. Jednostavno dvoklikom možemo selektirati greške u popisu, nakon čega nam software zoomira odgovarajući dio aktivnog prozora. Ispod svake odabrane greške možete vidjeti i kratki opis, odnosno koliko veliko područje je postavljeno u pravilima. Na ovaj način vrlo brzo možete uočiti gdje nema dovoljno mjesta za otvaranje prozora i vrata, te također provjeriti jeste li ispravno definirali požarne puteve. Hvala vam na pažnji i ugodan rad uz Zalplan.